Dobro vam večer. Dva najznačajnija spisa u pisanoj povijesti Hrvata do sada su bili ljetopisi Popa Dukljanina iz 12. stoljeća i dijelo bizanskog cara Porfirogeneta de administrando imperio ili o upravljanju carstvom iz 10. stoljeća. Iz ta dva spisa stručnjaci za radni i srednji vijek danas tumače vrijeme i okolnosti u kojima su se na ove prostore došli, naselili i ostali živjeti Hrvati i ostali Južni Slaveni. Sve što znamo o našim predsima, o njihovoj kulturi, o njihovoj vjeri, o njihovim vođama, o njihovim ratovima i njihovim legendama znamo iz ta dva spisa napisana prije tisuću godina. Premda neki povjesničari sumnjaju u autentičnost tih spisa. Ipak do tada, od tada pa do danas nismo imali tako sustavnog svjedočanstva vremena u kojem su živjeli Hrvati. Sve do danas. Ali evo, 800 godina nakon ljetopisa Popa Dukljanina konačno smo dobili novu zbirku spisa koje će izučavati budući povjesničari. U izdanju jutarnjeg lista izašla je zbirka 1001 SMS Josipe Rimac. Ne postoje ti kroničari, ne postoji taj Miljenko Smoje, Ivo Andrić ili Boris Dežulović koji su bolje, preciznije, konciznije saželi našu sadašnjost od SMS poruka Josipe Rimac. Da budemo iskreni, ljetopis Popa Dukljanina u odnosu na SMS poruka Josipe Rimac izgleda kao hrpa alkoholnih fantazija nekog popa koji se nalo komisnom vina palupeta u tugi i bugi i njezinoj braći Lole koji bole koliko kako se već zovu. Ne, ne, ne. Za razliku od ljetopisa Popa Dukljanina. Poruke Josipe Rimac su službeno verificirane. Imaju pečat, oznaku i uržbeni broj. Prošle su provjeru u policiji, uskoku i sudu. Dakle, one su najautentičniji povijesni dokument koji će neka buduća historiografija ovdje proučavati. Jer sve što trebate znati u Hrvatskoj nalazi se u SMS porukama Josipe Rimac. Sve o tome kako se vlada ovom zemljom, tko njome vlada, kakvi su odnosi međutima koji vladaju, kakav je ustroj naše zemlje, kako funkcioniraju institucije naše zemlje, kako se donose odluke u tim institucijama, sve je to sažeto u porukama Josipe Rimac. Ne, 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 u onim porukama koje najviše uzbuđuju vašu pokvarenu maštu i bude prljave strasti, to je pravosudni vojarizam, što bi rekao AP. I dobro je rekao, pa neće za tisuću godina neki budući povjesničari proučavati zavodljive poruke između uspaljenih pravosudnih dužnostnika i državnih tajnica. Kao što su ostalom, ni pop Duklani nije bavio time ili kre kraj Tomislav silovao žene i ševio koze, što je u ta vremena bio priličan običaj, a Bogu hvala ni danas u nekim pastijskim kravima nije izomro. Jednostavno, za povijest takvi niski nagoni i strasti nisu bitni, što nije uvijek pravedno, jer u mnogome je povijest oblikuju upravo takvi nagoni, ali je to tako je, povjesničari nisu ljudi od radosti, što bi se danas reklo. Ali za tisuću godina, kada povijesničari ovih prostora, po svemu sudeći, bit će to Nepalci ili Indijci, kada dakle neki nepalski indijski povjesničari budu proučavali okolnosti u kojima su na početku 21. stoljeća ovdje živjeli i izumrli hrvati iz mobitela josipe rimac moći će iščitati savršenu preciznu dijagnozu koja je dovela do nestanka tog simpatičnog i radišnog naroda i njegove nakaradne države. Jer će istih poruka lako iščitati da je riječ o državi koja nije stvorena za svoje građane, nego za svoje rođake, prijatelje i poznanike. Državi koja je stvorena za svoje kriminalce. Državi koja je u ratu razmontirana kako bi se nakon rata mogla ponovo smontirati. Ali kako bi se ovog puta mogla smontirati po pravoj mjeri. Po mjeri tih njezinih državnih rođaka, prijatelja i poznanika. Po mjeri korupcije, privatnih interesa i osobnih ambicija. O državi koja za svoje građane funkcionira sve dok neka državna tajnica ne poželi da država funkcionira samo za nju, samo za njezine rođake i prijatelje. O državi u kojoj pravosuđe funkcionira sve dok neko mene zatreba da ne funkcionira o državi u kojoj su zakoni predmet sprdnje državnih dužnostnika, o državi u kojoj su i državni dužnostnici predmet sprdnje drugih državnih dužnosnika, o državi koja je sprdnja sama sebi, o državi koju će na kninskim zidinama kninske kraljice i razni kraljevi dizati u nebesa, a onda će joj pod istim tim zidinama zajedno sa svojim jatacima kopati groba o državi koja danju paradira u crnim limuzinama, crvenim salonima i banskim dvorima, a noću se vodi s nekog parkinga pod razbijenom lampom. O državi koja je skrojena u besprijekornom modnom stilu, baš po mjeri Josipe Rimac i njoj sličnih. Tu Rudić kad je bio kod mene kaže možeš biti mirna, nema privođenja. Mislim da malo muljaju ti iz I ja mislim, zato ću ti ispričat kad se vidimo. Po mom je sve ok, ali oči otvorene. Okej, okay, Anđele. Vidjeli smo to. U ponedjeljak ran ujutro i sad sam stalno tu. Onda se vidimo u ponedjeljak obavezno. Naravno, ne daju mi mira. U buduće se nalazite diskretnije i ne na javnom mjestu. A ja sam završila knin, sad sam tvoja. Upravo sam klokanu sinoć govorio o tome, kao da sam nešto slutio. Srećice, samo hrabro, vidim da su i ovi u javnoj nabavi išli kontra. Ako ti tamo nešto treba, samo me zovi. Za tebe sve. Ali gle, ovo će biti po mom. Što prije. Sutra ćemo dogovoriti sape i složimo mi kontru. Koji su to smradeksi? Treba im pokazati smješkom na licu, a pravit se glupave. Oni misle da su bogovi. Treba njima ni zlaku gladiti i raditi kurvanjski posao. Već je on odmah rekao, ali sam ljuta što je dozvolio ovo. Jebote Josipa, bez veze. Ne možeš sama. Imam mrežu za pokrit područja. Da sam znala za ovo ne bi prošla žalba. Ja bi Matešića riješila i uvijek sam svima rješavala. E jebi ga sad. A imamo posla, ispravit ćemo i ovo. će to još slađa pobjeda. Ja ću utorak u Zagreb na kavustu Rudićan i nazad u sridu na Jahorinu. Četvrtak nazad. Oho, šta s njim? Ana Marija ili Zdravko? AMR. Di si, druže? Trebam te. Dođi do mene sutra. Kada? Devet. Može. Ja idem sad na onu kavu. U deset se vidimo po dogovoru. Okej. Okay. Ja gotova, krećem prema Sheratonu. Tu sam. I imali nakon svega ovoga i šta prvednije? Da takva država, država u kojoj Josipa Rima smjera svih stvari, svih poslova, država u kojoj je Josipa Rima, smjera politike i mjera korupcije. Dakle, da baš takva njezina, ne naša država, za svog glavnog državnog odjetnika postavlja čovjeka protiv kojeg je glavno državno odjetništvo htjelo pokrenuti istragu zbog sumnje da je nekome protuzakonito pogodovao. O, kakvi će to biti divni kolegi u Dorhu, sve kolegijalno. Imali li veće zajebanci od toga, ima li veće parodije i satire, ima li veće komedije od države koja za svog glavnog državnog odvjetnika postavlja čovjeka protiv kojeg je isto to tužiteljstvo kojemu će sada biti na čelu htjelo pokrenuti kazneni postupak? Imali veće komedije od toga da je glavni državni odvjetnik protiv kojeg je državno tužiteljstvo htjelo pokrenuti kazneni postupak do sada bio sudac visokog kaznenog suda. Imali bolje za jebanci ovoj državi od toga da glavni državni odvjetnik postane sudac koji se 2015. pod okrinjem noći u tajnosti nalazio sa zdravkom mamićem protiv kojega se u tom trenutku vodi kazneni postupak zbog pljačke od 200 milijuna kuna. I da hej, hej, slušajte ovo, sudac i zločinac, sat i pol vremena u tajnosti oči u crnom BMW-u pod nadzorom agenata sigurnost obavještajne službe. Možete li zamisliti tu sliku dvojica agenata svoje sjede u svom autu i nadziru zdravka mamića koji nekog čeka? I vjerojatno misle da čeka neku zgodnu crnku ili rasnu plavušu, obzirom da je zdravkec upravo izašao iz pritvora, pa mu se vjerojatno malo sve skupilo, kako se kaže. Ali ovaj... Umjesto zgodne crnke rasne plavuši ili barem Josipe Rimac, u Mamićev automobil ulazi sudac Ivan Turudić. Možete zamisliti šok i nevericu na licima agenata Soje kad su vidjeli da u automobilu sumnjičenog zdravka Mamića ulazi ni manje ni više nego tadašnji predsjednik županijskog suda u Zagrebu. Nismo se sastali ni na kakvim konspirativnim mjestima. To je bilo ispred moje kuće, ispred stana u kojem živim i u ljetnom dobu oko 9 sati. Nismo se vozili satima, nego pola sata što je zapravo nebitno. Tako je, potpuno nebitno. Istina, jer su sudac i zločinac bili sat i po vremena skupa ili samo pola sata na samo. Jer nije bitno koliko, nego kako su iskoristili to vrijeme koje su imali samo za sebe. Jesu li kvalitetno iskoristili vrijeme pa su se recimo mazili na zadnjem sjedištu auta ili su samo onako sjedili i gubili vrijeme i pričali o mamiću slučaju. Nadamo se da nisu, jer bi to do bilo izgubljeno vrijeme, s obzirom da je Mamić nakon toga na sudu izgubio slučaj. I ne samo Mamić. Zapravo su svi koji su s Torudićom imali posla postali izgubljen slučaj. Kad se god navede neki, neki ljudi kojima sam ja pomagao, mogu vam se na brzinu nabrojiti, Josip Parimac. Josip Parimac putin je podignuta optužnica. Zdravko Mamić je, je optužen i osuđen. E, moj bratić Mirlo Vrlja je osuđen na višegodišnju e, kaznu zatvora svi ljudi koji kojim se stavljaju da sam da sam im pogodovao su zapravo osuđeni. I to je istina stvarno, jer premda oporba i mediji vrište kako će Turudić sa pozicije glavnog državnog odvjetnika olakšati pravosudni život svojim osumnjičenim i optuženim jaranima, i jaranicama i svega što je ovih dana o njemu surilo prvi koji bi mogli završiti u zatvoru su upravo ti, njegovi frendovi. Čak se ne bi čudili da prvo uhapsi ovih 78 zastupnika HDZ-a koji su ga postavili za glavnog državnog odvjetnika. Glasovalo je 140 zastupnica i zastupnika, 78 bilo je za, dva suzdržana i 60 protiv. Idu oni i idu ovi puni buha i puni boleština koje šire. Ko god je danas glasao za to, za mene ne voli ovu državu. Ne Hrvatske. E da, ako je tome tako, a nemamo razloga predsjedniku vjerovati da nije, onda bi novi glavni državni odvjetnik prvo treba uhapsiti te izdajnike i neprijatelje države. Mislim, to mu je sad posao, da hapsi kriminalce, izdajnike i neprijatelje države. A ovdje odmah njih 78 riješi u jednom komadu. I po onome što smo evo do sad vidjeli Ivanu Turudiću, to ne bi bio ni najmanji problem. Presudio je Sanaderu koji je za njega govorio da je naš dečko. Sanaderova vremena su slatka ptica mladosti. Ali nema što ne bi sad presudio i svim hdz evo u Saboru i vladi koji isto misle da je on njihov dečko. A pa zapravo je, eto, svači dečko. Za Srbe je presudio Loru, za Desnicu je presudio Stepinca, za Oporbu je presudio Sanaderu i HDZ-u, za HDZ je pomagao članovima stranke. Realno, Turudić bi sad mogao biti i predsjednik Republike koliko široko je dečko sve pokrio. A evo, nije čak pomogao ni Josipi Rimac koja je za njega isto mislila da je njezin dečko. Jer je toliko slijepa da je siroto Josip i oči moralo otvoriti neka njezina jaranica iz općinskog državnog odjetništva u Šibiniku. Snježana Bajan se zove. Evo. Više te cijenio i srndać i cvita na no njega milijun puta. Jako se potrudio da su dali i oslobađajuću, moji se ne bi ni žalili. Samo ti tako, vidit ću ja bisu. Dopustila si sebi da te on drži za budalu. To je i tvoj najveći problem. Tko je strndač, ne znam, ali tko je Jelen, dalo bi se naslutiti. Naime, ni Turudić od Rimac nije imao baš neke koristi, jer evo jedna od njihovih prepiski počinje s njegovom slavnom porukom Napravi mi ono. Dosta se ovih dana špekuliralo što bi to ono moglo značiti. jel to nešto neprimjereno, možda čak i bludno? Ali koliko poznajemo suca Turudića, on je od nje vjerojatno tražio da mu napravi žabo kocke. Sve si mi krivo napravila. Nisam. Jebi ga. E, jebi ga, ne znam ima što su i kako se prave žabok kocke, pa mu ih je sve krivo napravila. To je tajna te prepiske koji su mediji društvene mreže danima razbijali glavu. Osim toga, ako baš želite znati onako kako Rimac se ne zaviruje u kuhinju, pa zato ne zna napraviti ni žabošnite, tako Turudić ne zaviruje po kancelu. Ja sam nakon saznao da ona je bila pod mjerama tajnog praćenja, to su izvidi i vidite, nije saznalo od mene. je koliko smo nije, vidjeli, samo... trebalo kako nije. Da, ona je bila pod tajnim mjerama i te tajne mjere joj nisam rekao, nego je sama otkrila u, u, u nakon nekoliko mjeseci. Dakle, tajne mjere su proti Josipa Rimac je izdao Županijski sud u Zagrebu, one su uvršene. Ja nisam znao za njih. Zašto nisam znao? Pa nije mi zanimalo. Nisam išao po, po kancelu i, i gledati proti koga se tajne mjere provode. Bolje ne znati takve stvari. Vidite koliko su i Turudić i Rimac su sprko svoj svojoj radosti jedno drugom zapravo bili beskorisni. Ni to na njemu zna napraviti ono, to je žabok kocke, ni to nide po kancelu i gleda protiv koga se provode tajne mjere. Ali iz nekog razloga svi HDZ-ovci misle da će im Ivan Turudić biti od koristi. Pa tako i zdravko mamić da se vratimo na temu. Predsjednika Županijskog suda u Zagrebu Ivana Turudića 2015. godine prima u audijenciju na stražnjem sjedištu svog auta pod nadzorom agenata svoje. I kako rekog što su njih dvojica radili u automobilu? Jesu li se međusobno dirkali ili su gubili vrijeme na razgovor o Mamićevom pravosudnom slučaju? To agenti su je nisu uspjeli registrirati. Možda nisu imali dovoljno dobru prislušnu opremu, a možda i ni dvojicu. agenata genata, kad su vidjeli Turudića kako se meškolju, Mamićevom BMW ponijela romantika pa su i oni spustili siceve u svoju Škoda fabiji. Ali to ne znamo, pa nećemo ni spominjati. Ali znamo da su agenti Soja o svemu što su vidjeli napravili službenu zabilješku, uružbirali i pohranili u fasciklu s nazivom Dosije Turudić. Ali četiri godine kasnije, kada 2019. SOA radi sigurnosnu procjenu Ivana Turudića kao budućeg sudca visokog kaznenog suda, da se bilješka negdje izgubila, zametnula, vrav će ga znati i sudac Ivan Turudić po treći puta prolazi sigurnosnu provjeru s čime Andrej Plenković danas maše kao neopitnim argumentom Turudićeve časti i poštenja. Ono što je bitno da je on prolazio u proteklih nekoliko godina sigurnosne provjere. 2009. provjeru radi Buljević na čelu Soje, čovjek je ok. 2014. radi Lozančić na čelu Soje, čovjek je ok. 2019. radi Markić koji je na čelu SOE i OK Vidite kako premijer stoji ispred toaleta kad baca ove argumente, to tamo ih je valjda i našao. Jer e, nije okej, okay, Pajdo, a nije ni okej okay da nas praviš budalama. Jer ni Buljević, ni Lozančić na koje se sad pozivaš nisu imali saznanja da se Ivan Turudić 2015. na parkingu voli sa zdravkom Mamićem. Ali Daniel Markić jeste. A Daniel Markić je postao ravnatelj suje nakon što ste Pajdo smijenili Dragana Lozančića. Jer je u međuvremenu vremenu u mjere praćenja i nadzora zdravka Mamića upala i tvoja Pajdo Plenković, odabranica predsjednica Republike Lidija Bačić, pardon, Kolinda Grabar-Kitarović, njih dvije uvijek miješam, koja je smatrala da ju SOA mora opozoriti da su njezini kriminalni prijatelji pod nadzorom. Jer bilo bi zapravo idealno da SOA svaki tjedan u HDZ šalje popis ljudi koji su pod nadzorom, to je možda jedini način da se članovi stranke iz nadzemlja suzdrže od druškanja sa svojim kolegama iz podzemlja da barem budu oprezni kako im je sugerirao Vaso Brkić u jednoj SMS poruci Josip Rimac. Uglavnom, Daniel Markić postaje novi izbor Lidije Bačić i Andreja Plenkovića, pa usprkos s bilježci o druškanju Turudića i Mamića, Soa Turudiću 2019. daje zeleno svjetlo da bude što god poželi biti. Toliko dakle o svojim sigurnosnim provjerama s kojima sad maše ispred toaleta Andrej Plenković. Kako stvari stoje da zatreba HDZ-u sigurnosnu provjeru sad bi prošao je Zdravko Mamić. Ali ne treba, barem još ne, što ne znači da neće. Glasovi iz Dijaspore uvijek su dobro došli. Ima li onda ovoj komediji s elementima tragedije ili obratnu tragediju s elementima komedije doista išta pravednije i zabavnije nego da Ivan Turudić postane glavni državni odjetnik? Josipa Rimac mogla bi odmah postati šefica uskoka. Zašto da ne mjesto i onako već mjesecima upražnjeno? Niko se na taj natječaj ne želi javiti, a ona ima dragocjeno korisničko iskustvo. Naime, svim ozbiljnim tvrtkama i institucijama jako polažu na to da iz prve ruke imaju informaciju o zadovoljstvu svojih korisnika. A Josipar ima to zadovoljstvo donosi sa sobom. Doduše, vjerojatno je Turudić neće sad odmah zvati za šeficu uskoka, bar dok Lipa naša ne nauči kako se rade kocke. i čemu služi Google. Radosti treba mi pravilnik o radu povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa ako možeš doći do njega. Probat ću sutra. Ok, molim te. Je li to poslovnik ili pravilnik? Mislim pravilnik. Ok, je li za tomu? Da, hvala radosti. Sve sam zgooglao, sutra ti šaljem. Ok, super. Dakle, jeste li shvatili kakvi klokani vode ovu državu. U cijelom hadezeu nitko ne zna kako na Google pronaći pravilnik o radu Povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa koji u tom trenutku treba njihovu šefu Tomislava Karamarku, Tomislavu Karamarku, nego zato moraju aktivirati ni manje, ni više nego predsjednika Županijskog suda u Zagrebu Ivana Torudića. Da im skine neki javno dostupni dokument s google -a. Pa dobro da smo kraj tih debila, mi uopće živi, bog te. Ali okej, okay, kako je krenulo, nećemo još dugo. Ali prije kraja, prije što nam svima dođe kraj, bio bi reda Zlata Hrvoj Šipek, Vanja Marušić, Mladen Bajeć, Dinko Cvitan i ostali tužitelji u Dorhu. Svog novog šefa dočekaju sa Pladnjem Žarbokovski.